Na početku smo sigurno manifestacije Brodskog glazbenog ljeta. Jesmo li na početku ljeta? Još nismo ni kalendarski, ali ni po ovom vremenu. Međutim, sigurna sam da nas to neće onemogućiti u večerašnjem otvorenju i održavanju programa. Zaista smo se svojski svi trudili da posložimo taj program nakon svega ovog što nam se izdešavalo i bilo bi šteta da to sada vrijeme uništi. Da, večeras je s nama Zrinka Posavec i zaista smo sretni i zadovoljni i mislim da će i publika to prepoznati. Pričekat ćemo malo dok se ovi oblaci ne raziđu, iako se već publika počela iskupljati i nadamo se jednoj ugodnoj glazbenoj večeri. Prvotna zamisao prije nego što je korona bila, jer je već bio tada složen program, bilo je nešto potpuno drugo. Jedan veći glazbeni, mogu reći, spektakl koji je obuhvaćao puno, puno više izvođača. Međutim, nakon preporuka koje su donesene, koje obuhvaćaju u stvari više to da se manji izvođački ansambli predstavljaju, kako zbog mjera koje se odnese na njih, a tako i zbog same publike, odlučili smo se za Zrinku Posavec, koja je prvotno trebala zatvoriti Brodsko glazbeno ljeto, ali evo, suđeno joj je da ga otvori. Pa mi smo kao htjeli biti skromni i prilagoditi se ovoj situaciji, ali mislim da skromnosti, kada je umjetnost u pitanju, zaista nema mjesta. Na kraju smo dobrom voljom što grada Slavonskog Broda kao glavnog onog koji nas podupire, Ministarstva kulture, Županije Brodsko-posavske, ali i samih izvođača i umjetnika koji su sa velikom željom i oduševljenjem prihvatili sve pozive, uspjeli doći do brojke 14, dakle ovogodišnje Brodsko glazbeno ljeto ima 14 programa.